su miseni nostri. Ja samo želim što hoćem, a ja što... Prije svega opet želim da se še jednom pozdravim, da vam se zahvalim na prekrasnom gostoprimstvu, meni kao nekom je knjige iz ove zemlje. Ja sam prekrasno, ovdje sam prekrasno osjećam i želim da iskoristim priliku da se zahvalim svom prijatelju, da će pomoći ja ne pođem u tudi najvjerovatniji. Tako da ovom prilikom im još jednom hvala Novacije koji je istorijskoj asocijaciji. Svoje zalaganje želim započeti time što ću objasniti naslov koji sam dala, a to je opis jezika i mišljenja prema komunikaciji koje želim odrediti malo pobliže. A dala sam pod naslov suvremenost lokalnog razumijevanja značenja jezika, mišljenja i komunikacija Johna Locke. Želim objasniti u ovom radu zašto je John Locke važan i koja je njegova suvremenost suvremenost njegovog mišljenja, njegovog rada, a to je iz razloga što je on jedan od novovjekovnih autora koji otvorio pitanje kontekstne intersubjektivne misli, te njegov rad ima nagodještaj lingvističke podjele rada i ima značaj za suvremeno razumijevanje značenja. Za početak želim da objasnim njegovo djelo, to je Ogled u ljudskom razumu, gdje on u trećoj glavi svog tog djela objašnjava što je to jezik i iznosi svoje osnovne učenje o jeziku, te otvara pitanje koja su aktualne danasu. Dalje ću objasniti rad Michaela Morrisa, koji u svom dijelu An Introduction to the Philosophy of Language se bavi Lockom i njegovom trećom knjigom, te pokušava da nam donese konsekvence Lockovog učenja, te da pokaže Lockov suvremeno, što je moja početna teza. I na kraju želim objasniti rad modernog autora poput Hillary Putnama, koji je u svom tekstu Minimum Meaning, vidimo da ga direktno možemo dovesti u vezu sa Lockom, a to je preko ideje javno-djelnih značaja koja se iz Lockovog dijela može vrlo jasno uočiti. Sad krećemo od tumačenja, to je pokušaj da se tumačim treću glavu Ogleda. Znači, on u trećoj glavi svog najvažnijeg dijela Ogleda u ljudskom razumu se bavi riječima, našim koji jezik utiče na mišljenje, te tvrdi kakva je uloga jezika u spoznajnom procesu. Lockov tvrdi da ljudi imaju sposobnost proizvodnje artikuliranih zvukova, jer su čovjekovi organi građeni na način da mogu proizvoditi artikulirane zvukove koje mi nazivamo riječima. Mi ovome lokuti zvukovi što im nisu jezik, jer životinje također imaju isto tako sposobnost proizvođenja artikuliranih zvukova, ali su ljudi obdareni sposobnošću da od artikuliranih zvukova proizvode znakove za ideje koje su u čovjekovom duhu, da bi na taj način prenijelo misle od jednog čovjeka do drugog. Obzirom da je čovjek društveno biće, on upravo koristi jezik kao sredstvo povezivanja, te jezik postaje jedna opća društvena veza. Locke kaže da su riječi postale nazva čudnih ideja, pa su onda dalje prenošenje dobilo apstraktne značenje i počelo označavati ideje koje mi ne možemo saznati čulim. Primjer za to imamo u riječima shvatiti, zamisliti i slično. Koje su nastale iz djelovanja čulih ideja, te su potom primijenile na izvesne naučne mišljenje. Mi sada, kako Locke tvrdi, možemo samo nagađati koje su pojmove u svojim mislima ali ljudi koji su prvi formirali svoj jezik, te kako je priroda samih imena imala koja je, kako da kažem, nesvjesno sugerirala ljudima uzore i principe svog znanja. Da bi dali imena preko koje će upoznati druge sa stanjima koje su osjećali u sebi ili sa idejama koje nisu podložne čulima, oni su pozemljivali riječi od običnih, poznatih čulnih ideja, kako tako omogućilo drugima da lakše zamisle ta djelovanja koju su oni osjećali u sebi, ali nisu proizvodili nikakve spojašnje čulne pojave. Tim načinom smo dobili poznate i prihvaćene imena za te unutrašnje radnje svog duha, te su imali dovoljno riječi da objasne drugima i sve svoje druge ideje, jer se oni mogu sastaviti samo od čulih opažaja i unutrašnji radnji svog duha sa tim opažajima, jer je dokazano da mi nemamo nikakvih drugih ideja osim onih koje potiču od naših čulih predmeta i onih koje smo svjesni u sebi kod posljedice radnje našeg duha. Znači, važno je uočiti da se prema jezičkoj upotrebi na što se neposredno primjenjuju ta imena. Locke kaže da pored vlastitih imena su sva ostala zajednička, te da one označavaju rodove i vrste, pa je potrebno razmotriti kakvi rodovi i vrste za stvari postoje, od čega se sastoji i kako oni nastaju. Ta razlika je veoma važna, obzirom da se zajednik znanje sastoji iz tvrdnji i većina općih. Diferencijaciju ideja koje označavaju opća i pomirajuća imena postignuta je ta korisna upotreba za to. Locke riječ nazva čulim znakoma neophodnim za općenje, jer, kako kažu u svojoj knjizi, čovjek ima mnoštvo raznovrsnih misli, ali su one u njegovim grudima, ali se same od sebe ne mogu otkriti. Te čovjek ne može uživati korist i prijatnost koju pruža društvo, ako ne saopćava
čudni znakovi ideja, a ideje koje označavaju jasno njihovo pravo i neposredno značenje. Dalje, Michael Morris u svom dijelu uvodu u filozofiju jezika iznosi da Locke misli da je jezik nekao sa artefaktom, čija priroda je definirana zadatkom koji je nabavlja opravljanje u funkciju. U ovom pogledu Morris nam daje osam pretpostavki Lockovog dijela koje će ovdje navesti, jer u svom radu ću ih detaljno objasniti iz razloga što samo želim da kažem one koje Morris prihvaća. Te pretpostavke su sljedeće. Prva kaže da je priroda jezika definirana u funkciju. Druga pretpostavka kaže da je funkcija jezika komunikacija. Treća pretpostavka je da ono što jezik treba prenijeti u komunikaciji jeste misao. Četvrta, da riječ označava ili znači dijelom onoga što jezik treba prenijeti u komunikaciji. Peta, komponente misle su ideje. Šesta, ideje jedne osobe ne mogu biti percipirani ili opaženi od druge osobe. Sedma, veza između riječi onoga što one znači ili označavaju proizvodno. To sugerira da riječi nisu intrinzično značenske, već one postaju smislene tako što ih koristimo ili stavljamo kao čulne oznake ideja. Osma pretpostavka, riječi nisu intrinzično značenske. Moj smatra da Lockova stajalište se zasniva na dvije osnovne pretpostavke, a to je da je priroda jezika definirana njegovom funkcijom i druga da funkcija jezika da služi komunikaciji. Postavlja se pitanje da li ove pretpostavke možemo uzeti kao relevantne. Ako mislimo da je funkcija jezika da u njemu se ostvari komunikacija, fokusirat ćemo se na ulogu jezika u svakodnevnim poslovima. Naprimjer, koristimo jezik da upozorimo ljude na opasnost, da informiramo različitim stvarima, da pitamo za informacije ili da navedemo da urade neke stvari za nas. U tom smislu jezik jeste dio naših svakodnevnih poslova. Ali postoji primjer koji je literatura ili odnosno književnost gdje funkcija jezika ne mora biti da prenosi komunikacije, jer bi čudo bilo misliti o poemi ili o noveli kao nekakvu doprinosu konverzacije odnosno razgovoru. Te se čini da dio književnog djela treba da transcendira u svoj neposredni kontekst i ima značaj koji nije samo stvar doprinosa određenih historijskih situacija. Druge dvije Lockove pretpostavke koje su obično prihvaćene, jedna je pod rednim brojem 7, a to je da veza između riječi i onoga što one trebaju označavati ili značiti je arbitrarna, a naredna pretpostavka je pod rednim brojem 8, koja kaže da riječi nisu intrinzično značajske. Pretpostavka koja je 7 navedena znači da su riječi proizvodni znakovi. Što god da riječ znači, moglo bi isto značiti neka druga riječ. Tako da je proizvoljno da mi koristimo tu riječ, ali inako neku drugu da to označimo. Zahtjeva da kažemo da sve to ovisi o izgovoru i sticanju riječi ne bi za njihovo značenje. U poemi je, međutim, bitno mnogo toga u vezi neke riječi za ono što mi intuitivno zovem značenje poeme. Kao što je zvuk samoglasnika i konsonanata, njih rita, etimologija, svi. Za prvu navedenu pretpostavku ovo je nebitno za značenje. Ako pretpostavimo pretpostavku 1 i 2, odnosno da je funkcija jezika da ostvari komunikaciju, onda su ove značaje koje ovise u izgovoru ne pravi razlog u tome šta je preneseno u komunikaciji, samo naše koje je to funkcija. Pretpostavka broj 8 kaže da riječi su tipovi zvukova da znakova koji su besmisleni u sebi samima, ali bi dati značenje i smisla njihovom ulogom u onome što radimo sa njima. To je priroda pretpostavka i dijalogo-analitički filozof. Iz ovoga se jasno vidi i nagovještaj okreta kod ove komunikacije u komunikacijskoj praksi. Sada želim da objasnim Platonovo učenje koje je u njegovom radu Meaning of Meaning čuditi kao primjer onoga što će nastati suvremeno misli Locke. Platon nam želi pokazati kako dijeljenje jezika na aspekte u kojima se javlja kao fonetska, sintaksička ili leksička tvorevina ne doprinosi uvid u njegovu temeljnu funkciju, a to je da jezik je sredstvo koje nam omogućava da se sporazumijevamo i da komuniciramo sa drugim ljudima. Usvajanje jezika se odvaja određenim društvenim matricama, te se jezik koristi prema normama jezičkog ponašanja, te taj tip učenja nam donosi određene semantičke obrasce koje se moraju prihvatiti ili odbaciti u različitim komunikativnim situacijama. Ti stereotipi će postati komunikativni primitivi koji omogućavaju komunikaciju. U svom radu želim pokazati upravo ovo mjesto koje je Putnam i Locke dijeli. U izgradu nove matrice za konceptualnu analizu značenja Putnam polazi od razumijevanja jezika i njegove prirode, koja će se najbolje da odrediti iz funkcije koju jezik ima, a to je upravo komunikacija. U komunikaciji razvijamo semantičke aspekte jezika. Važno je također pokazati iz ovoga kako proširiti neku sliku o tome što i kako nastaje značenje riječi, a Putnam želi utvrditi kako nastaje intersubjektivno dijeljenje značenja jezičke općenitosti, te zbog toga uvodi pojam stereotipa i ideje jezičkog utvezivanja i podijelenog jezičkog rada. Ta podjela polazi od činjenice da su neki ljudi iz naše okoline sposobni od drugih pri određivanju značenja riječi
označe određenim imenom, a između njih i običnih govornika postoji neka vrsta strukturalne kooperacije u kojoj govornici postoje kriterije koje određuju egzistenciju i različite termina. Jezičko obvezivanje tiče se zahtjeva prema kojem govornik određenog jezika mora poznavati barem neke stereotipne komponente termina da bi omogućio ostvariti minimum komunikacije sa drugima u nekoj jezičkoj zajednici. Taj tip obvezivanja predstavlja ključni faktor za ostvarivanje komunikacije, a to je važno prihvatiti kondicionalno usvajanje termina da bi se postigla mogućnost dobiranja raznih komunikacijskih pozicija. Iz ovog rečenog obuhvata jasno se vidi da je srž jezičke upotrebe komunikacijska, te se vidi da razrađivanje misli su interspektivnosti koju je par pripasnije čalog upravo i otvorio. Da bismo razumjeli ideje koje postoje i danas i koje su integrirane u našu svijest, odnosno naše mišljenje, znanost, nužno je istražiti korijene tih ideja. Jer ideja je živa, ona ima svoj nastanak i svoj razvitak, a da bismo razumjeli ono što jeste u svojoj esenci, moramo se vratiti upravo njenu izvor. Upravo je to ono što sam ovim govorom pokušala prikazati, jer je dijalog iznad te misli kojom se bavio filozof 21. stoljeća, tako da je neophodno vratiti se klopu, njegovim ogledima je se tu krije analitička, ono što analitička misla krije, njegov je kao najveću vrijednost istraživanja. Časovnu filozofiju, koliko zapravo našu
isjekom i on ne može da vidi razliku boje među crnca i belca. I ja mislim da je to izuzetno realno predstavljeno u tom nekom potpuno svetu retardiranom ovo. Da jedan koji je potpuno nečemu drugom, mi ne znamo, ono što se zna da su to potpuno drugačije životne forme koje nema ničega telesno, nema jednostavno ničeg tako, dolaze ovdje na ovu 3D svet i tako dalje. I to mi je baš bilo onako lepo. Sad me sad navježem, ako ne je upravo ta raska od rasa, ali koliko ja znam ovo vjekove koncepcije, jer antički Grci uopće nisu raskovali rasu. Oni nije kao njiho, u njihovim državama bio samo koji je građan, ili nije građan. Da, ono što je apsolutno. Upravo okruženje, mi iz okruženja učimo te ideje prema logom, jel? Koji mi je poslije u svom mišljenju preoblikovim u jeziku s kojim se porazumijemo, jer on postaje društvocijalna veza, društvena veza među ljudima, a ona proizilazi iz onoga kako nastaju, odavno potiče iz naše okoline, jasno. Ima li još neki pitanje ili komentara ili sugestija? U redu, ukoliko je tako, hvala svima puno na pažnji i izuzetno dinamičnoj atmosferi. I ono što nam preostaje, pored istražbu razlaka koju možete ovdje vidjeti, da pozivam sve učesnike i današnjeg skupa i oni koji su svi dana tu svakako da nam se pridruže na večeri u 19:30. Okup će biti ovdje ispred, najkasnije 19:15, tako da molim da nas budete tu gdje ćemo